Umjesto do sadašnjih 17 ili 18 maraka, za vreću brašna u Srpskoj sada je potrebno izdvojiti oko 20 maraka, što znači da je ova namirnica skuplja za oko 15%. Mlinari ovo poskupljenje pravdaju porastom cijena pšenice u zemljama regiona, odakle uglavnom nabavljaju ovu žitaricu. Sad je ta cijena, znači nakon 4,5 mjeseca poslije žetve, došla negdje na 195 do 200 eura po toni. Znači došlo je do poskupljenja u procentima negdje preko 30%. A mlinari automatski moraju i svoje cijene, znači, usklađivati. One nisu odmah poskupjale zato što su bile prelazne zalihe, znači po jeftinijim cijenama, i mlinari se ponašaju, znači, u skladu sa svojim zalihama, odnosno prosječnom cijenom svojih zaliha. Postepeno će se, i uvijek se tako dešava, znači nema naglih skokova, postepeno cijena će, znači, u narednom periodu da skače. S druge strane, u udruženju građana Don smatraju da su ova poskupljenja neopravdana, pogotovo jer plate i penzije nisu rasle. Ova tiha poskupljenja najviše probleme prave, a evo svjedoci smo da upravo ako je došlo do poskupljenja brašna i ulja, da će u narednom periodu doći do poskupljenja i svih ostalih artikala, što svakako kada penzije i plate nisu u ovoj godini nijedan fening otišle gore, kada imamo probleme sa pandemijom, svakako nije dobar potez naših mlinara niti organa koji treba da vode računa o ome da ne bi trebalo da dođe do poskupljenja. Njeno mišljenje dijele i građani. Kažu, mnogi i onako jedva sastavljaju kraj s krajem, pa poskupljenje osnovnih životnih namirnica ocjenjuju kao izuzetno loš potez. Pa nije opravdan, normalno da nije. Nije na ovu krizu, kako će biti to? Treba da bude snižen. Trgovci osjete na vrijeme, vjerovatno je neka inflacija pred nama, vezano za krizu, za promjene. Naravno da nije opravdan u ovoj situaciji kada mnogi ostaju bez posla, kada su penzije male i kada korona hara, sve to utiče na standard pojedinaca, običnih ljudi. Osim za brašno, građani će više novca morati izdvojiti i za ulje, koje je skuplje za 10%.